1973. godine osnutkom srednjoškolskog centra Stolac započinje povijest naše škole. Preselivši se u novu zgradu opremljenu modernim učionicama, srednja škola Stolac uvodi nove smjerove. 1992. u Stocu je počeo rat, te se, shodno tomu, rad srednje škole Stolac prekida. Novo povijesno razdoblje za našu školu počinje 13. veljače 1995. kada je na sjednici općinskog vijeća donijeta odluka o novom osnivanju srednje škole Stolac. Za ravnatelja je imenovan Ivo Raguž, profesor hrvatskog jezika i književnosti. Unatoč teškim početcima, godine 1998-99. škola ispraća prvu poslijeratnu generaciju maturanata. U godinama što slijede, u srednjoj školi Stolac opremljeni su kabineti, a u suradnji sa američkim veleposlanstvom otvorena je nova čitaonica. Naši učenici, uz pratnju profesora, imali su priliku posjetiti Norvešku, Njemačku, Veliku Britaniju, SAD. Danas dužnost ravnatelja obavlja profesorica Mirjana Biletić, a škola raspolaže sa 16 učionica i kabineta, te sportskom dvoranom koju dijeli sa osnovnom školom Stolac. Iz godine u godinu učenici sudjeluju u različitim manifestacijama, sekcijama, humanitarnim akcijama te natjecanjima na kojima ostvaruju zavidne rezultate. Upisao sam računalnog tehničara u strojarci zbog rada na računalu, programiranja i projektiranja pomoću računala. Ovu školu sam upisala zbog blizine doma i zato što škola podržava učenike koji se bave sportom. Ovu školu sam upisala zbog pronalaženja boljeg posla. Ove godine smo imali mogućnost raditi na praktičnu nastavu u školskoj kuhinji. Gimnazija je vrlo zahtjevna škola, no da izme dobre temelje za taj nastav školovanja. Zbog različitih projekata imamo 3D, printere, CNC, strojeve, robotske komponente. Škola također sudjeluje u dobrovoljnim projektima, programima i razmjenama sa Norveškom i Njemačkom. Održava dobru saradnju sa američkom